Osiguranicima Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske kojima su potrebne usluge iz oblasti laboratorijske dijagnostike, uzorak se uzima samo na jednom mjestu, nezavisno od toga gdje će se analiza ovih uzoraka raditi. Saopštio je Fond zdravstvenog osiguranja Srpske primjera radi. Osiguranicima kojima su potrebne usluge iz laboratorijske dijagnostike, a koje pripadaju i primarnom i sekundarnom nivou zdravstvene zaštite, kao domovi zdravlja i bolnice, uzorak se uzima samo na jednom mjestu, domu zdravlja i pacijent više ne mora da obilazi i odlazi u bolnicu kako bi uradio i usluge koje pripadaju višem nivou zdravstvene zaštite. Navodi se u saopštenju na ovaj način se sprečava šetanje pacijenata od jedne do druge zdravstvene ustanove, a i pacijente više ne mora da na dva mjesta daje krv kako bi se uradila analiza za sve usluge koje su mu potrebne. To je posebno važno za osiguranike koji boluju od malignih bolesti ili transplantirane pacijente koji moraju više puta u toku godine da rade ove analize, a zbog zdravstvenog stanja im je važno da usluge urade na jednom mjestu kako bi izbjegli gužve i čekanja, ističu iz fonda. Ovo je omogućeno novim cjenovnikom zdravstvenih usluga koji je počeo da se primjenjuje početkom ove godine. Napominjemo i da će pacijenti na mjestu gdje su dali uzorak dolaziti i po rezultate svojih analiza, a tu se i naplaćuje participacija u slučaju da osiguranik nije oslobođen plaćanja od ove obaveze, naveli su iz Fonda Srpske. Ukoliko se pacijent uputnicom direktno upućuje da uradi laboratorijsku diagnostiku, koja isključivo pripada višem nivou zdravstvene zaštite, bolnice i UKC, pacijent će i dalje da ove usluge radi u pomenutim zdravstvenim ustanovama. Pored toga, participacija za usluge laboratorijske diagnostike je smanjena tako da će pacijent izdvajati manje novca nego do sada za participaciju, jer je cilj da osiguranici ove usluge rade u domovima zdravlja, a ne u privatnim laboratorijama u kojima sami plaćaju pune cijene laboratorijske dijagnostike saopšteno je iz Fonda zdravstvenog osiguranja. Također, novim cjenovnikom bit će omogućeno da kod propisivanja recepata za hroničnu terapiju pacijenti više ne moraju da odlaze kod porodičnog doktora samo da bi platili participaciju.